Zbog proračuna, pretpostavljam, ako je riječ o državnom uredu za javnu nabavu koji nabavlja plin za čitav niz korisnika državnog proračuna, onda na teret državnog proračuna, a čiji bi drugi bilo? I koji je to red veličine? Rekao sam, 187 milijuna kuna je bio izvorni ugovor bez PDV-a, dakle, ukoliko je točna ova teza o 30% povećanju, to je 55-56 milijuna kuna više. Hoće se sad razmišljati o promjeni metodologije? Ne, u ovom trenutku, jer ona ništa neće donijeti. Dakle, mi moramo shvatiti da se nalazimo u fazi ogromnog šoka na tržištu energenata koji se dotiče kako cijena plina, tako cijena struje, a isto tako i nafte. Promjena metodologije neće ništa donijeti u ovom trenutku, ali hoće li se razmišljati o tome da su ovakvi šokovi ipak mogući i dalje u nekoj bližoj i dalje od budućnosti i da treba biti uračunato i to? Može se promišljati o tome. U pravilu fiksna metodologija, odnosno fiksna cijena sama po sebi nosi anticipiranje određenih rizika koji se mogu ostvariti u narednom razdoblju, a to bi značilo prosječno višu cijenu nego što su bile postizane prema ovoj varijabilnoj varijanti. I upravo zbog toga anticipiranje tih rizika koje nosi određenu premiju, pa onda i povećanje cijene, vjerojatno neće biti nešto što će biti optimalno. Međutim, ostavljam gospodi u državnom uredu, naravno konzultacijama sa svima onima s kojima su se konzultirali prošli put, da promišljaju na tu temu.